Idemo sada na to razdoblje koje Biblija naziva velika nevolja ili velika tjeskoba također. Ona prema pismu traje 7 godina, počinje u trenutku kada mali rog se podigne i slomi 3 i zavlada nad 7. I toga trenutka ili oko toga trenutka Isus Krist počinje suditi ovaj svijet. I nevolje kojima udara svijet, on ih udara na način, one slijede otvaranje pečata knjige presude o ovome svijetu, ili svitka bolje rečeno. Zatim je vezano za 7 truba u drugoj polovici velike nevolje, kada anđeli trube, i finalne pošasti su vezane za 7 čaša, šta god da to simbolično znači, kada anđeli zlivaju čaše Božjeg gnjeva na ovaj svijet. A sve kulminira dolaskom Isusa Krista, silaskom njega i njegove crkve na zemlju, sukoba sa velikom vojskom od oko 200 milijuna ljudi koji će se sakupiti, jer Bog tako hoće. Piše da im je Bog stavio srce da se sve to desi. U dolini koja se zove na hebrejski na više naziva. Jedna je Izraelska dolina, jedan naziv je Megido, po najstarijem gradu u Izraelu. Jedan od naziva je Harmagedon. Inače, u tom arapskom svijetu ta se dolina naziva maternica Arabije. Zato što je to najveća plodna dolina inače u cijelom tom dijelu Bliskog istoka. Najplodnija dolina. Kada je Izrael bio raštrkan, onda se ta plodna dolina pretvorila u pustinju. Kao što je Bog rekao Izraelcima da će im se to dogoditi. Ali je rekao da će kad ih vrati nazad, pustinja procvjetati. Oni su se vratili nazad službeno 1948. Nakon, koliko je to, 1800 godina nešto prognanstva po čitavom svijetu, kao što im je Bog rekao da će im se desiti. I od tada pa do danas, koliko je to godina, ta pusta zemlja u kojoj gotovo nije bilo više ni stabla, čitava zemlja je postala jedna od najvećih izvoznika na svijetu, poljoprivrednih izvoznika. Izgleda je stvarno procvjetalo sve, ali tako? Jer Bog ne laže. E, interesantno recimo koliko je riječ koju kaže Bog ili neko kaže u njegovo ime moćna. Naprimjer, tamo u Izraelu na brdu gdje su poginuli Šaul i Jonatan nema niti jednog stabla. A piše u pismu u drugoj Samuelovoj da kada je čuo za njihovu pogibiju da je David prokleo tu goru. Da više na njoj ništa ne rađa. I ne rađa. Dan danas ne rađa. Zar to nije interesantno? Jako interesantno. Koliko Božja riječ ima moć i kada tako imaš prilike da se otvore oči da vidiš kako se to sve tu nekako oko tebe ostvaruje. Dakle, u trenutku kada izvana će izgledati sve super, jer dolazak Antikrista na vlast pretpostavlja jedno malo vrijeme u kojem će ljudi odahnuti i reći napokon mir i sigurnost. I Isus kaže, baš kad budu rekli korporativno, jer će biti ljudi jako uznemireni, kao što su već sada. Jedna svjetska vlada pa se raspada na 10, i onda će reći, napokon mir i sigurnost. Konačno smo se nekako ustrojili, bit će sve super. Kaže, u tom trenutku će nastati takva nevolja kakva je nikad nije bilo i nikad je više neće biti. A nevolja neće nastati kao što do sada često nastaju nekim ljudskim silnicama ili prirodnim nepogodama. Ona će nastati tako što će ih osobno Bog uzrokovati. Zato je to nevolja kakva je nikad nije bilo i neće biti. I vrlo kratko, nakon prvih udara, ljudi će postati svjesni da je to Bog i postati će svjesni da je to Isus Krist, da je to On. I vidit ćemo, kaže da se, unatoč tome velike broje, neće se htjeti okrenuti njemu, neće se htjeti pokloniti Bogu. Što nam pokazuje kad Bog daruje čovjeku milost
I ako ga čovjek ustrajno odbija, da mu srce može tako otvrdnuti da se više ne može obratiti. Ne može. Iako ono može gledati Boga, neće se okrenuti. Jer čovjek se može okrenuti Bogu samo ako ga Bog okrene. Dobro. I idemo sad proći glavne stvari u velikoj nevolji. Kada Isus otvori prvi pečat, prvu presudu, počinju se dešavati nevolje točno onim redoslijedom kako Isus rekao u Mateju 24 da će se događati, 4-14. Desit će se iznimno snažno kao nikad do tada. I prvi šest pečata su nevolje u prve 3,5 godine. I one su, s obzirom na one u druge 3,5, relativno još podnošljive. Kad on otvori prvi pečat, na zemlji nastaje konfuzija, jedna zabluda ljudskog razuma kao nikad do tada i moralni kolaps. Ljude se preklanjaju prema Isusovim riječima, lažnim prorocima, lažnim religijama, demonskim naučavanjima, sramotnim strastima, lažnim mesijama. To je taj bijeli konj koji izlazi. Kada otvori drugi pečat, dolazi do ratova snažnije nego ikad prije. To je taj crveni konj, a Isus kaže, čućete za ratove glasne ratovima. Neka se ne uznemiruje vaše srce. To što Isus govori u Mateju 24 ne govori kršćanima, crkvi, govori židovima. Jer njih će progoniti, one trebaju moliti da ne bude u subotu, jer židovi u svojoj židovskoj kulturi i židovskoj religiji, njima je subota glavni dan. I danas u Jeruzalemu, tamo gdje su ortodoksni židovi, subotom ne rade ništa. A tamo gdje su muslimani, petkom ne rade ništa. Tamo gdje su navodno kršćani, gotovo sve to su religijske skupine koje misle da su kršćani, jel? On ne rade nedjelja. Pazite koja je to konfuzija u Jeruzalemu. Znači, petak, subota, nedjelja se ne radi. Idemo živjeti u Izrael. Idemo živjeti u Jeruzalemu. Čudno kako ovaj Crnogorci nisu poželjeli otići u Izrael. Puno im je radi do četvrtka. Šala, ako neko ima poreklo Crne Gore, to je, ovo je ružna šala. Kada Jan otvori treći pečat, dolazi do kraha ekonomije. Velikog, tako da veliki broj ljudi je baš gladan. Treći. Kada otvori četvrti, dolazi do kombiniranih pogibelja, nasilja, bolesti, zvijeri. Dakle, polako dolazi do općeg kaosa. Kada otvori peti pečat, dolazi do velikog progonstva židova koji su se okrenuli Isusu Kristu. Desilo se nacionalno probuđenje. I kada otvori šesti, dešava se veliki potres, poremećaj sunca, mjeseca, zvijezda. I onda dolazi sedmo poglavlje koje je poput desetog poglavlja i poput 11. To su stvari koje Bog želi da vidimo da se dešavaju velike nevolje. I mi sada, ali vjerujem pogotovo oni koji budu tad prolazili kroz to. I u poglavlje 7 označava jednu malu pauzu unutar sedmogodišnje nevolje, gdje dalju navalu sudova Gospodin zapovijeda anđelima koji ih donose da pričekaju samo malo, da bi se označila jedna posebna skupina ljudi koja tad živi na zemlji. Oni su svi židovi i to je poseban ostatak među židovima čuvan samo za njega. Njih treba označiti. Gospodin poznaje svoje, jel tako? Ove ljude providnost Božja sačuvala kao prvine ljudskog roda za oca i sina iz doba velike nevolje. Iz doba velike nevolje su one prvine. Kaže da su oni djevice, što znači da se nikada nisu okaljali nikakvim lažnim božanstvom. Nikada. Se nikom nisu poklonili. Ili strašnim nemoralom koje će vladati u ovom dobu.
kakav nemoral imamo sad oko sebe, koji je isto strašan, u to doba vjerojatno ne možemo ni zamisliti. Kao što nisu ljudi prije 100 godina mogli zamisliti kako je sad. Zar ne? Njihov život po obraćenju bio je na najvišem standardu. Kaže da oni slave Gospodina posebnom pjesmom koju znaju samo oni i samo i oni mogu pjevati. Što nam to pokazuje? To nam pokazuje da nadahnuće Svetog Duha u životu čovjeka je vezano za nivo čovjekovog predanja Bogu. Kad vidite nadahnute ljude, nisu oni nadahnute Bogom. Nisu oni nadahnuti zato što su posebni, oni su nadahnuti zato što predani. Razumijete? Kome je puno oprošteno, puno ljubavi pokazuje. Ko puno daje, puno prima. Je li tako? Oni su Mesijini prvi pratioci, gdje god se Mesija kreće dok vlada na zemlji. Oni su Mesijin bodyguard. Nisu oni bliži Mesiji od Mesijine žene. Ali kad predsjednik države ide negdje, njegov bodyguard nije žena. Žena ide s njim. Ona je suvladarica s njim, a one su kao njegova prva pratnja. To im je dar, dat od Boga. Oni su također u to doba velike nevolje ispunili Isusovo proroštvo, gdje on slaže kako će biti u toj velikoj nevolji, i onda kaže, a ovo će se evanđelje kraljevstva propovijedati do kraja svijeta. Je li tako? I to često mi uzimamo, kršćani, mi uzimamo da to mi kao crkva trebamo ispuniti, doće kraj. Evanđelje vam je došlo do kraja svijeta. Evanđelje milosti. Crkva propovijeda evanđelje milosti, a Židovi u velikoj nevolji propovijedaju evanđelje kraljevstva. Je li kraljevstvo at hand, kaže na engleski, na početku knjige Otkrivenja, kraljevstvo je tu, pri ruci je, dolazi. I onda oni propovijedaju one riječi koje Isus prve rekao kad je počeo propovijati. Biblija bilježi prve riječi koje Isus rekao kad je počeo propovijati. Obratite se jer blizu je kraljevstvo nebesko, kraljevstvo Božje. Ljudi nisu znali za tu pauzu koja se dešava. Od Isusovog uznesenja je stisnuta poput zaustavljen sat, Božji sat, i on stoji. Da se sakupi crkva, Kristova zaručnica, iz svih naroda, plemena i jezika. I kad zadnji poganin uđe u crkvu, Kristovu zaručnicu, taj će sat ponovo početi raditi. Taj sat je zaustavljen, ako gledamo povijest poput sata, i na 7 minuta do kraja dana. 7 godina, evo. I on će ponovo početi raditi u trenutku kad ti, nadam se, i ja, nadam se, čujemo riječi uziđi ovamo. I kada budemo uzneseni, da na zemlji počne velika nevolja. Amen. Kada crkva bude uznesena, neće sve ono što se zove crkva biti uznesena. Biće uzneseni pobjednici. Svako mora biti vagan pred Bogom. Zato trči da te niko ne odnese vijenca. Amen. Da postigne što bolje uskrsnuće. Ili možda možemo to uskrsnuće nazvati i najbolje. Dakle, ove 144.000 Židova su između ostalog evangelizatori koji će evangelizirati u velikoj nevolji čitav svijet. Odnijeće evanđelje do kraja svijeta. I na njihovo propovijedanje će se mnogi ljudi obratiti u vrijeme velike nevolje. Jer kada Janje otvara peti pečat, Ivan vidi pred žrtvenikom na nebesima veliku grupu ljudi koji govore Bogu, dokle ćeš sveti vrhovniče odlagat sud na zemljom. I kaže, njima su bile date bijele haljine, palmine grane, šta god da to znači, i rečeno im je da se strpe dok ne bude ispunjen broj njihovih sudrugova koji imaju biti ubijeni za Isusovo svjedočanstvo. I onda kada kasnije ti ljudi koji umru u velikoj nevolji, njih ima jako puno, jer ih Ivan vidi pred prijestoljem. I jedan od starešina pita Ivana, ko su ovi ljudi? A Ivan kaže, Gospodine, ti znaš ko su. A on kaže, to su oni koji su poginuli u velikoj nevolji. I zato što su bili vjerni Bogu u velikoj nevolji, to nije crkva. Oni će vladati s Kristom 1000 godina. Ok? Ajmo dalje.
Dakle, na njihovo propovjedanje mnogi se židovi obraćaju što razbješnjuje Antikrista, jer ga oni raskrinkavaju i on kreće u bijesni napad na ovu grupu, kao i na sve židove i one koji nose Isusovo svjedočanstvo, kako piše u Otkrivenju 12. U Otkrivenju 12 vidimo još jedan znak. Možemo, ako imate Bibliju, kaže, potom vidjeh u nebu se pokaza veličanstven znak. Žena obučena u sunce, mjesec pod njezinim nogama, a na glavi joj vijenac od 12 zvijezda. Ovo nije Marija. Ko je ovo? Znak čega je ovo? To nam je jasno ako pročitamo Postanak 37, 9 i 10. U Postanku 37 Josip dolazi da ispriča san. I kaže, san, i priča ga mami, tati i 11 braće. Kaže, sanjao sam san. Mjesec, sunce i 11 zvijezda klanjaju se meni. Odnosno, mojoj zvijezdi. A onda mu otac odgovara, što znači taj san što si ga usnuo? Zar ćemo doći ja, tvoja majka i tvoja braća, pa te se do zemlje pokloniti? Dakle, ova žena simbol je Izraela. Nacije Izrael. Jer je ta žena kao nacija rodila muško dijete Isusa, je li tako? On je Židov. I kad je on rađan, dijete je pokušavano biti ubijeno, je li tako? Žena je u mukama rodila dijete, piše u Otkrivenju 12. Zvijer je htjela ubiti dijete, ali dijete je sačuvano. Sad na kraju dana žena se okrenula Bogu, odnosno Izrael, i đavo hoće da je ubije. I Antikrist hoće da je ubije. I kaže, sažimam 12. poglavlje, on pusti veliku poplavu prema njoj. Poplava su znak riječi, hule, protivljenja. Ako hoćeš nekoga uništiti, moraš ga početi klevetati, jel tako? Ako hoćeš nekom zagorčati život, moraš početi govoriti protiv njega. Samo malo da nas pecne. Ne postoji pred Bogom opravdan govor o nekome što ne možeš reći kad je on tu. To je uvijek đavolji posao. Uvijek nema opravdanja pred Bogom. To je način na koji đavo radi. Sotona ili đavo, klevetnik ili onaj koji razdvaja. Ali pa išao u poglavlju 12 interesantna stvar. I toj ženi, ostatku Izraela, su bila dana dva krila i odletili tako da ode u pustinju da je Bog čuva. Sada bi znali kakva su to dva krila orla. Otvorit ćemo izlazak 19. Ja se sjećamo da je Faraon progonio Izrael kad su izlazili iz Egipta, je li tako? I da ih je Bog sačuvao tako što ih je odveo gdje? U pustinju. Okay. I u izlasku 19 3 pa je malo i dalje kaže, a Mojsije se popne k Bogu, Gospod ga zove s brda pa mu rekne, ovako kaže domu Jakovljevu, proglasi djeci Izraelovoj, vi ste vidjeli kako sam učinio Egipćanima, kako sam vas nosio na čemu? Orlovskim krilima i k sebi vas doveo. Orlovska krila su na ovom mjestu znak nadnaravne zaštite od Boga. Dakle, Bog ih je, kao što je nekada zaštitio Izraelce nadnaravno od progonstva faraona i potopio faraona i vojsku u moru, opet nadnaravno štiti ostatak Izraela i čuva ih vodeći ih u pustinju. Da bi oni dočekali Mesiju kad dođe. I pjesma koju smo pjevali, mi je pjevamo svim srcem i možemo je pjevati. Ali ona je u stvari pjesma Izraelaca u velikoj nevolji. Koliko ćemo još čekati dan tvog dolaska? Naravno da i mi čekamo dan dolaska. Tvoj narod će na Sionu će te čekati. Ok? Mi čekamo u Karlovcu, ne čekamo na Sionu, tako? Naravno, i nama ta pjesma puno znači. Ali čisto da nam pomogne. Jel razumijemo sad ovo sa ženom iz 12. poglavlja? To neka zna zbuniti kršćane. Rimokatolička crkva to je prosvolja da to je znak Gospe, a nije. To je znak Izraela kao nacije koji će se obratiti u velikoj nevolji, u velikom broju. Osmo poglavlje počinje zastrašujućom tišinom.
Uvod je to otvaranje sedmog pečata, nakon kojeg će na zvukove anđelskih truba zemlju snaći neviđene strahote. To je druga polovica velike nevolje. Unutar toga se pokazuje da iako je kaos, Bog čuje molitve svetaca. I te starješine i anđeli sakupljaju molitve ljudi koji vape Bogu unutar velike nevolje. Bog čuva molitve svog naroda koji vape njemu i odgovara na njih. I ponekad je odgovor čak sada je opasno po život, po zdravlje napadati Boži narod. Posebno ljude koji hodaju s Bogom. Posebno. Kaže riječ Božja na jednom mjestu da kršćani bi trebali provjeriti, nije to uvijek glavni uzrok. Ako im je vjera slaba, ako često nešto oboljevaju, ako privremeno umjeru, moraju razmisliti kako tretiraju Božji narod. Jer kaže, zbog toga su neki od vas bolesni, slabi i umiru prije vremena, jer ne raspoznaju tijelo. Zašto? Jer ko razara hram Božji, njega će razoriti Bog. A hram Božji ste vi. Kaže Pavao, crkva Isusa Krista. I u isto vrijeme u prvoj polovici velike nevolje, dok Bog udara sudovima zemlju, Židovi se obraćaju neustrašivo, kao u prvom vijeku propovijedaju evanđelje, unatoč strašnom protivljenju. Kao da se povijest ponavlja, kako na početku, sad na kraju. Apostoli su propovijedali evanđelje unatoč velikom protivljenju, strašnom progonstvu. Mene nekad uhvati, ne znam šta, tuga, depresija, kada kao pastor moram slušati na što se žale kršćani. Ja ponekad poželim da se odmah kreira tu arena, da nas sve bace lavovima. Pa da vidimo na što ćeš se onda žaliti. Razumijete što želim reći? Ja smatram sramotom, sramoćenjem Boga kad se kršćane žale. Na neke trice, sitnice, na što se žali ovaj svijet. Jer povijest kaže da su žene i djeca i starice, mnogi naša braća i sestre, pjevajući kidani od lavova. Da su pjevali Bogu, slavili Krista, dok su mi lavovi trgali ruke, noge. A onda uhvatim pa i sebe, možda ne na usta, ali možda u srcu, kako se žalim Bogu, zašto nemam novi auto? Come on. Mogu samo reći, sram me bilo, zar ne? Sram me bilo. A već sam toliko dugo kršćanin da sam primijetio, vidio situacije kada ljudi bezobrazno progone one koji hodaju s Bogom i iznenada se na njih sruči nevolja. Ozbiljno? Iznenada. Ne mogu je predvidjeti, samo bum, samo ih drmne. A rijetko sam vidio da ljudi shvate što im se događa, vidio sam i takve slučaje, pokaju se, brzo se okrenu i Oluja se smiri. Najčešće ljudsko srce otvrdne i Boga udara da ga spasi. Ali već je predaleko otišao. Zato pazimo da štujemo Boga. Nemoguće je štovat Boga i biti svojevoljan. Mi možemo vršiti mnoge razne aktivnosti vjerske, šta god, čitati Bibliju pa i molit se pa ovo, ali štovat i biti svojevoljni. Biti svojevoljni, bezobrazni, bahati, umišljeni, sve to možemo, isto vrijeme možemo i svjedočiti evanđelje, i pjevati, i služiti, biti propovjednici, svašta nešto. Ali biti štovatelj Boga. I biti sebičan, egocentričan, čovjek koji blebeće bez veze, žali se bez veze, to je nemoguće. Nemoguće. Job je jedan primjer štovatelja. On ne bi ništa ne pričao da nisu došli sveti prijatelji da razgovaraju s njim, je li tako? On bi patio u onom pepelu i čekao ili da umre ili da se nešto desi. On je nakon 7 dana počeo govoriti jer su ga ovi oko njega svojim prisustvom su ga osuđivali. Znamo da se nešto zgriješi, ali evo tu smo. Ali ona njegova reakcija je fantastična kad ostane bez svega. Kad klekne da štuje Boga. Totalno siromašen, bez djece, bez imanja, bez zdravlja. Nema više ništa. Ima samo ženu koja mu daje savjet, prokuni Boga i umri.
A on kaže, Gospodin mi je dao, Gospodin mi je oduzeo. Blagoslovljeno njegovo ime. E, takav čovjek ulazi u prvo uskrsnuće. Takva žena. Oni su dionici prvog uskrsnuća. Zato brzo požurimo se maknuti od takvih stvari, ako ih ima, jer nema pristranosti. Tvoje moje spasenje je slava Božje milosti, sud koji dolazi je slava Božje pravde. U vječnosti će postojati hijerarhija, na kraju ćemo o njoj reći, i ona nije po milosti, ona je po pravednosti. Po pravednosti. Što bliže Bogu, gore, znači da si mu što bliže sada. Amen. Vjeran ljudima na nebu gore, znači da si im vjeran sad tu na zemlji dole. Amen. Ko što sije, to će žeti. U Galaćanima 6 pismo kaže nama, vjernicima, nemojte sami sebe varati, nemojte vas neko prevari. Tko što sije, to će žeti. Tko sije u tijelu, iz tijela će žeti propast. Tko sije u duhu, iz duha će žeti život i mir. I u velikoj nevolji ima jedan trenutak tišine. Nevolje koje će sad doći su slične onima kojima je Bog kažnjavao Egipat pri izlasku iz Izraelaca. Prve četiri osude u drugoj polovini zahvaćaju čovjekov okoliš, a zadnje tri čovjeka. Ako ste bili poslušni, da evo kažem i pročitali knjigu Otkrivenja prije dolaska ovdje, da posjetim, to su one nevolje kada izgori sva zelena trava, kada se trećina vode pretvori u krv, kada ostatak vode se zatruje pelinom, kada izgore stabla, kada pomru životinje u moru i u rijekama, kada se potope brodovi, a onda kada ljudi obole od čireva koji ih tako muče da žele umrijeti, ali smrt bježi od njih, kada traže spilje da se sakriju od janjeta, vidimo da su svjesni ko to sve radi, ali neće da se okrenu. Veliki broj, ne svi, jedan veliki broj, neki se i okreću, čak se i mnogi okreću, ali mnogi i ne. U 9. poglavlju vidimo palog anđela koji je možda i sam Sotona, kako dobiva pravo otvoriti vrata bezdana ili abisa, da se sjetimo malo. Kada Isus dođe na ovaj svijet, prvi put i počne propojati, demoni mu kažu, šta si došao, znamo ko svedac Boži, zar ne želiš prije vremena slati u bezdan ili abis. To je mjesto u kojem su zatočeni zli duhovi, sada. Što znači da zli duhovi i nečisti duhovi ne mogu se kretati po zemlji kako hoće i u kolikom broju hoće. Ali u velikoj nevolji Bog dopušta da svi iziđu van. Zamislimo kako je to strašno. Sad gledamo ovu strahotu oko nas, koja se dešava pod utjecajem zlih duhova, a nisu svi aktivni. Sad zamislimo kako je kad su svi aktivni i još im je zapovjeđeno da budu aktivni. Strašno, zar ne? Zli duhovi kažu da su u obliku skakavaca, ubadaju ljude i nanose im strašnu bol. Zatim dobivaju dopuštenje pobiti trećinu ljudi na zemlji. Po tome vidimo da zlo koje je sad u svijetu može biti puno gore, kada ga Bog ne bi u određenoj mjeri držao pod kontrolom. Strašno je vidjeti u ovim slikama kako ljudsko srce može otvrnuti. Unatoč ovim sudovima za koje su ljudi znali da dolaze od oca i sina, ljudi su odbijali odreći se svojih zala, idolopoklonstava, bluda, krađa i vraćanja. Strašno, zar ne? U 10. pogledu vidimo nekog anđela kako stoji jednom nogom na moru, drugom na kopnu. Mnogi bibličari vjeruju da je sam to sam Gospodin Isus. On govori da je blizu kraj te nevolje. To je strašno. Te nevolje također Biblija naziva porođajne muke. To vi žene znate kad rađaš. Ja ne znam. Ja sam bio tamo, ali sam pao u nesvijest. Ali da nisam pao, ne bi znao. Koliko se žena sjeća svojih porođajnih muka? Koje su možda najljepše riječi? Kad doktor ili sestra kaže, evo još samo malo, evo, samo što... Još dva puta pogurajte.
I veliku nevolju Biblija naziva porođajne muke. I ovo je vrijeme pred kraj velike nevolje, 10. poglavlje, kad anđeo kaže sad će kraj. I sad će tajna Božja biti otkrivena na zemlji. A tajna Božja odnosi se na kažnjavanje svih zločinaca i uspostavu kraljevstva Božijeg sina na zemlji. Amen. Brate i sestro, kad ti ja to razumijemo, mi odmah počinjemo sa razumijevanjem. Ne samo sa zanosnim, finim kršćanskim osjećajima molit za svoje neprijatelje. Jer ako se ne obrate, neće im biti lako. Neće im biti lako. Biće im strašno. Anđeo daje Ivanu neku knjigu sa Božjim riječima da je pojede. Ivan je jede. I ona mu je slatka u ustima, gorka u nutrene. Jel' tako? Vjernik uvijek živi od Božje riječi. Pa i u velikoj nevolji. Vjerniku su slatke Božje riječi koje ga usmjeravaju na Krista i život vječni. Zar ne? Isto tako riječi koje jamče sud svima koji odbace Mesiju su gorke vjerniku. Jer vjernici znaju da u Boga nema pristranosti. Mnogi bližnji, pa i oni najbliži, poput oca, majke, djece, propašće. Zato je to gorka istina. Zar ne? Mene slatka, ali dok sam svjestan svojih bližnjih, svojih prijatelja, svojih sunarodnika, ona mi je u isto vrijeme i gorka. To razumiju samo predani Božji ljudi. Zaista predani. Koji se ne bave sobom, nego Bogom. Jer Božji čovjek je rekao i zapisao, a Bog na to rekao amen, on to stvarno misli. Rekao je nešto ovako. Ja sam spreman ići u pakao da se moji sunarodnjaci obrate. Ja znam neko da je neko to rekao, da je zapisano u Bibliji. I to je u Bibliji, to znači da je sigurno čovjek govorio istinu. Nije se raspucavao sa nekim religioznim izrekama. On kaže, ja sam spreman, ako bi moja propast pomogla da se Slovenci spase ili Hrvati spase, biti u paklu. Ja ne mogu reći da sam spreman na to. Mogu reći samo da bih htio biti u tom stanju. To znači biti jako osviješten, kao da gledaš sve što se dešava. Amen. To je gorki dio hoda u istini s ove strane neba. Ali radost je znat da će Gospod obrisati svaku suzu s lica onih koji su ga slijedili i nikakve tuge ni boli neće biti u vječnosti. Kako će on to izvesti? On je Bog, pustimo mu da radi svoj posao. Onda imamo još jedan dodatak kronologiji velike nevolje. To je 11. poglavlje koje nam pokazuje još jednu ponudu milosti Božje usred velike nevolje. Ovo je druga polovica kad je već đavo antikrist sjeo u hramu u Jeruzalemu. Kad zahtijeva da se udari žig njegovog imena na čelo i ruku ljudi. Mora nam biti jasno da neće svi ljudi na svijetu primiti žig. Neće svi. Mnogi hoće, ali neće svi. I neće, ti koji ne prime, neće nužno biti obraćenici. Neće svi. Jer kad Isus dođe, vidjet ćemo sad na kraju, on će razdijeliti narode pred sobom. Oni koji su primili žig, nemaju šanse. Oni koji nisu primili, dijelit će ih lijevo i desno. Na temelju čega će taj sud se dešavati, prema Mateju 25, na temelju njihovog tretiranja obraćenih židova. Jer židove će goniti, oni će bježati. I kada Isus kaže ono što ste učinili jednom od moje najmanje braće, odnosi se, možemo reći, i na nas u crkvi dok smo mi u svojoj priči, ali odnosi se u to vrijeme na židove. Jer Isus to, kad kaže u Mateju 25, nadovezuje na priču o velikoj nevolji, tako? Tada, nakon velike nevolje će kralj doći, pred njim će se postrojiti narodi. I onda će ih on razdvojiti lijevo kao jarce, desno kao ovce, na temelju njihovog ponašanja prema njegovoj braći i sestrama. A onda će on onima desno, ovcama, kojima daje da žive 1000 godina njegove vladavine, reći: bio sam gol, obukli ste me, bio sam žedan, dali ste mi piti, bio sam u zatvoru, posjetili ste me, je li tako?
bio sam bolestan, došli ste meni. A oni će mi reći, kad si ti, gospodine, bio? A kralj će im reći, sve što ste učinili jednom od moje najmanje braće i sestara, to je ono ko Schindler, u Schindlerovoj listi, znate, učinili ste meni. Onaj ko napoji čašom hladne vode obraćenog čovjeka ili obraćenog židova velikoj nevolji i ne primi žig zvijeri, imat će dar od Boga da živi na zemlji 1000 godina. Vijek će im se produžiti, živit će 1000 godina i rađat će djecu. Kao prije potopa. Se sjeća neko da su ljudi prije potopa živjeli gotovo 1000 godina. Metušala koliko? 969, jel? Još malo pa ćemo se vratiti s njima, k njima. Šta će s njima biti u tih 1000 godina? Jesam li vam dosadan? Jel me možete pratiti? Ok. U 11. poglavlju, dakle, dolazi još jedna posebna milost za ljude. I dodatak suda onima koji to ne prihvate. Bog podiže u Jeruzalemu dva službenika koji navješćuju ljudima kraljevstvo koje samo što nije došlo i svjedoče protiv grijeha čitavog svijeta i idu ljudima na živce jako. Đavo i Antikrist želi ubiti, ali ne može, jer oni imaju moć od Boga i svi znaju da imaju od Boga. Pokušavaju im nauditi, ali ponekad oni vodu pretvaraju u krv, a ponekad zazivaju oganj s neba da spali one koji im žele nauditi. Na koga vas to posjeća? Na Mojsija i Iliju. Veliki broj ljudi, uključujući i mene, vjeruje da su to zaista Mojsija i Ilija. Zašto vjerujem? Mojsije je umro, ali nikomu nije našao groba, Gospodin ga je pokopao. Ilija nije umro. Kad je Isus bio prvi put na zemlji, na gori preobraženja, njih dvojica su bili s njim i razgovarali su, sjećaš se neko o čemu? O Isusovoj smrti u Jeruzalemu. A u 11. pogledu Otkrivenja kaže da će njih ubiti u gradu gdje je ubijen njihov Gospodin. Meni je to jako povezano. Jel tako da ima smisla? Tako da je vjerovatno moji sile imaju još posla na zemlji. A obojica su bili vrlo žestoki ljudi, inače, po naravi, jel tako? Potuć se odmah. Ja mislim da najslađi dijelovi Ilinog života za njegov temperament su bili ono zazivanje ognja s neba, a ono kad je pobio Balove proroke, to je bio top njegove karijere. Pogotovo ono kad se rugao Balu i njegovim svećenicima. Kad je rekao, zvičite jače, možda je zaspao, možda je išao na WC, možda vam je Bog u WC-u. Zovite ga, ajmo, jače, dečki, udri. Dakle, dva žestoka čovjeka. Vjerojatno, mnogi ne bi volili da su im pastori u crkvi. Vjerojatno, ne bi imali veliki broj ljudi u crkvi. Njih dvojica. Oni će upozoravati one koji budu dolazili u hram klanjati se Antikristu na kratkoću njegovog trijumfa. Govorit će o skorom Isusovom dolasku i propasti Antikristovog kraljevstva. Pozivat će ljude da se odreknu života sada, kako bi primili život vječni koji će se uskoro očitovati. Zar mi to ne radimo? Je li ima neko u sobi da je obraćen? Nek digne ruku. Ok. Znate šta to znači iz Božje perspektive? Da smo se odrekli vlastitog života. Inače, mi možemo sebe prozivati obraćenima koliko hoćemo, ali ovo će biti kritično i oni će nagovarati ljude. Ali čini mi se da je Pavao rekao na jednom mjestu, poznavajući strahotu našeg Boga, mi nastojimo uvjeriti ljude. Vidite, nije rekao ispunjeni ljubavlju Božjom od koje nas uzimaju žmarci u leđima na svoje. Ne, on je rekao, znajući strahotu suda koji dolazi, mi ljudima kažemo, ej, obrati se. Ne zato što će ti biti dobro u životu. Možda će ti biti gore nego ikad prije kad se obratiš u ovom životu. Ali ako se ne obratiš, kad te zadesi sud, strašno, obrati se. Ja bih volio kad bi nas Bog mogao na 10 sekundi sve nas zajedno spustiti u pakao. Ja mislim kad bi izišli iz pakla, da bi nas vatre pakla riješile mnogih mušica u glavi. I da ne bi onda bilo, pa znaš, ja ne mogu svjedočiti, ja nisam takva osoba.
Zar ne? Bože, pomozi nam. Upozoravat će ljude da ne primaju žig zvijeri. Njihova snaga i pomazanje bit će silni. Biće takvi kakvi mnogi žele, a naravno da nemaju. Šta će im? Kad dovrše svoje svjedočanstvo, zvijer će dobiti vlast da ih ubije. Divno je znati da su Božji ljudi koji služe Bogu besmrtni dok ne dođe njihov čas. Zar ne? Ne može ih Antikrist ubiti na vrhuncu svoje moći. A oni mu kraj kancelarije. Strašno, zar ne? Strašno. To isto kao da premijeru svaki dan na Markovom trgu neko urla pod prozorom, a on mu ne može ništa. A ovaj nabraja sve njegove grijehe i to točno zna koji su, jel? Ko Ivan Krstitelj Herodu, jel? E to će oni raditi Antikristu. I on će ih ubiti i kaže da će čitav svijet koji ide za Antikristom se radovati i da će ljudi dijeliti darove jednim drugima od sreće. I da će čitav svijet gledati njihova mrtva tijela 3 dana kako leže na trgu u Jeruzalemu. To je nama danas jasno kako je to moguće, tako? TV prenos, CNN prenosi sve, ali tako? Ali dok se oni budu radovali, nakon 3 dana duh koji dolazi od Boga ulazi u njihova tijela, oni se dižu i na očigled čitavog svijeta uzlaze na nebesa. I ljudi dadnu slavu Bogu, ali se ne okrenu svojih zala. Jeste ikad uhvatili sebe ili čuli nekog kršćana kao kaže, pa to su neki dobri ljudi, čak se pomole s nama. Je li tako? Prijatelje crkve. Prijatelje crkve ne odlaze na nebesa. Simpatizeri, da. Na zvuk 7. trube uspostavit će se kraljevstvo na zemlji. Bog nije zaboravio svoj narod Izrael. U Otkrivenju 11.19 vidimo da je Bog čudesno sačuvao kovčeg saveza sa Izraelcima. To je podsjetnik. Taj kovčeg saveza nije da oni žive po pločama saveza. Kovčeg saveza je podsjetnik na obećanja dana Izraelu. Vezano za 1000-godišnje kraljevstvo i život na novoj zemlji. Postoje obećanja dana samo Izraelcima. Za njih. I Bog će ih ispuniti. Da se pokaže da je Bog, Bog. Bog je divan, zar ne? Od 12. do 18. poglavlja opisuju se glavni akteri u velikoj nevolji. To su žena odjevena suncem, mjesec je pod nogama, na glavi vijenac od 12 zvijezda. Rekli smo, ko je to? Izrael. To sam rekao šta je. Kao akteri, o njima smo već govorili, tu su još zmaj, odnosno Sotona kao duhovno biće. Zvijer, Antikrist. Zatim zvijer kao završno 4. kraljevstvo, zadnji dio 4. kraljevstva. Oni prsti na nogama na Bukodonozora. Zatim zvijer lažni prorok, zatim velika bludnica, skup svih religija svijeta, iako ste čitali 18. poglavlje, grad Babilon, što je materijalna i politička moć i bogatstvo ovoga svijeta koje je đavo ponudio Isusu u pustinji. Amen. Dakle, što je đavo ponudio Isusu u pustinji? Wall Street, Hollywood, bankarski sistem ovoga svijeta, osiguravajuća društva ovoga svijeta, svjestovo bogatstvo. Da, da. I neko mora od vjernika biti tamo kao sol. Zašto neki rade u banci od vjernika? Zato da ne dođe sud i da Bog ne uništi to. Dakle, generali neće propasti dok su pravednici Božji u njemu, dok sole je svijetle. Kad Bog odluči da propadne, onda će ih izvući van. Pogledajmo malo slike uznesenja crkve u Starom Zavjetu. Dakle, u Starom Zavjetu ima uvijek slike onoga što se dešava u Novom ili na kraju. Bog bi htio da ti završiš svoj hod na zemlji kao Henok. Henok je hodao s Bogom i bi odnesen. Amen. Ok. To je svjedočanstvo crkve. Ko su crkva? Ljudi koji hodaju s Bogom. To je crkva. Ne ljudi koji dolaze na bogoslužje. Oni koji hodaju s Bogom dolaze na bogoslužje. Ali ne hodaju s Bogom svi koji dolaze na bogoslužje. Jel me razumijete? I tvoj posao je da ti hodaš s Bogom. Amen. Onda, kada Noa uđe u arku, dođe potop. Jel tako? Kada Bog sakrije crkvu, dolazi potop gnjeva na ovaj svijet.
Neko bi rekao, zašto Bog štiti crkvu? Ma ne štiti je ništa posebno. Vidjet ćemo sada, jer crkva je patila 2000 godina. Crkva se napatila više nego ljudi u velikoj nevolji. Zar ne? Crkva je umirala mučenički, dan danas umire. Krvlju crkve Isusa Krista poprskane su zatvori danas. Crkva je paljena na lomači, ko zna koliko puta prije i danas. Crkva svoju nevolju prolazi sada. Amen. Koliki od vas ste prošli nevolju da ste se obratili? Ne vole vas više kod kuće? Neki su doživjeli rastavu, da su ih muževi ili žena ostavili. Šta je to lako podnijeti? Amen. Neki su ostali bez poslova. Nekima od vas je najteže otići kući. Zar ne? Jer nema niko vjeran. I onda je to strašna atmosfera. Znači, crkva pati sada. Zato je Bog čuva, jer nije više njeno vrijeme. Vrijeme velike nevolje je da pati ostatak Izraelaca, da preživi i da pate ljudi koji se obraćaju tada. Jer njihova patnja osuđuje Antikrista. Na slavu Božiju oni odbijaju poklonjenje se Antikristu i daju slavu Bogu. Amen. Hoćemo napraviti pauzu ili idemo dalje? Idemo dalje. Ok, idemo prema kraju. Idemo ovaj dio završiti, pa mala pauza i onda ćemo na zaključak. Silazak Mesije na zemlju, tisućgodišnje kraljevstvo. Prije toga spomenimo da čaše koje se izlivaju na zemlju su još dodatan opis nevolja kojima Mesija udara ovaj svijet. A 18. poglavlje, dakle, da se malo vratimo, religiozni Babilon uništava Antikrist, jel tako? I sedam kraljeva, a ekonomski Babilon uništava Bog osobno. Mnogi ljudi za taj ekonomski Babilon misle da je to Amerika, ono 18. poglavlje. Da kaže da je to veliki grad koji je trgovao sa čitavim svijetom. I svi su se tom velikom gradu divili. I u jedan dan će propast Amerika. Ja mislim da to nije tako. Ja mislim da je to cjelokupni ekonomski sistem ovoga svijeta. Koji će Bog zdrmati, pazite kada, u jedan dan. U jedan dan će ga srušiti. Mi vidimo neke naznake u ovome, u našem životu. Kako recimo Sjedinjene Države, na primjer, tamo krajem 19. stoljeća, početkom 20. su jako bogate, a onda ih tamo u 20. i 30. strefi takva recesija da ono su gladni kruha, veliki broj ljudi nema posla. I na primjer Njemačka, mnogi ljudi, joj da mi u Njemačkoj radite. Ali svjetski ratovi su počeli između ostalog jer je nastala velika glad i recesija i nezaposlenost između ostalog i u Njemačkoj. Vidimo kako nešto što može danas biti super, za godinu može propasti jako, zar ne? I tako će cijeli ekonomski sistem za kojeg ljudi ovoga svijeta žive, tako, ma samo da je para i igara. Kako se ljudi pozdravljaju? Ma neka je zdravlja i novaca. Za ostalo ćemo lako. Za ostalo ćemo lako. E ono, u sve bogove u koje su ljudi uzdali, Bog će srušiti sve. A jedan od bogova je ekonomski sistem ovoga svijeta. Žalosno je. Slušajte me, djeco Božja. Ako nisi oprezan, ti ćeš živjeti kao kršćanin sa nadom da postaneš bogat. To će ti biti ovaj razlog življenja da nisi svjestan. Ozbiljno. I onda čovjek ide malkice na bogoslužje, malo čita Bibliju, tu i tamo se malo pomoli, tu i tamo malo posvjedoči evanđelje, ali ipak većinu svojih snova i želja daje u to neke zdravlje i neke para. To je sila. To ne čini čovjek Boži sam po sebe. Dakle, to je sila. Ako nisi oprezan, ona te preuzme. Amen. Zato moraš stati, pismo kaže, čvrsto. Hrabriti jedne druge. Zajedno moleći Duhu Svetom, čuvati vjeru koja nam je predana. Amen. Zato treba vježbati, davati kad se može u svakoj prigodi. Davanjem spašavamo svoj život. Živeći životom darežljivosti. Zato trebamo biti gostoljubivi. Da nas ne uhvati taj konzum verzija života u kojem žive ljudi oko nas. Mi smo svjetlo svijeta. Amen. Mi pokazujemo da se može živjeti izvana skromno, a iznutra biti bogat. Bogataš. Mi smo oni kojima Isus želi reći, siromašan si, ali ti u stvari bogata osoba. Ti si bogataš u vjeri.
Amen. U nebu Bog idemo na 19. poglavlje. Ono počiva tako što Bog zove ljude da se raduju s njim jer je zlo na svijetu uništeno. Dok je na zemlji velika nevolja, u nebu se nešto dešava također. Dešava se sud Kristov. 2 Korinćanima 5.10. Riječ Božja kaže crkvi, svima se nama treba pojaviti pred sudom Kristovim. Da svaki od nas dobije nagradu ili kaznu s obzirom na ono što je učinio u tijelu. Udovi Kristovog tijela, crkve su dobili svaki svoju baštinu s obzirom na svoj život na zemlji. Pobjedonosna crkva je spremna vladati s Kristom kao žena janjetova. Bog poziva sve ostale otkupljene. To su istinski židovski vjernici Starog Zavjeta i nežidovski prije uopće postojanja židova. Židovi iz velike nevolje i mučenici iz velike nevolje da se pridruže svadbi. Znate kako počinje kraljevstvo na ovome svijetu? Svadbom. To je interesantno znati. Svadbom. Ja sam dugo mislio da nisam detaljno proučavao da je svadba u nebu. Ne, svadba je na zemlji. Dakle, Bog poziva. Pridružite mi se na svadbi. Kraljevstvo je Božije, kaže Isus, kao kralj koji priredi svadbu svome sinu. I onda poziva uzvanike. I onda su ga odbili većina, pa ih dalje poziva. Ivan Krstitelj sebe naziva prijatelj zaručnikov. On shvaća da on nije zaručnica, ali tako? On kaže, prijatelj zaručnikov se sad raduje. Ko ima zaručnicu, taj je zaručnik. Crkva se obukla u bijeli lan, koji označava pravedna djela svetaca. To nas treba ohrabriti i uzbiljiti da ne klonemo stalno činiti dobro i vršiti Božju volju. Da nam, kako kaže gospodin Isus, netko ne bi ugrabio vijenac. Gdje je za vrijeme 1000 godina crkva ili dijelovi crkve koji nisu pobijedili? Čekaju. Čekaju na nebesima. Čekaju tamo gdje su sad. Čekaju uskrsnuće nakon 1000 godina. Kada će uskrsnuti svi koji nisu uskrsnuli tada. Zli, ali i oni koji su, da tako kažem, vjerovali. Da dobiju baštinu na novoj zemlji. Tako da je moguće biti vjerni kršćanin, a ne čuti trubu, prvu trubu, kada Isus dođe po crkvu i ne sići s Kristom na 1000 godina. I Pavao kaže da je on za to živio. Ne za to da osniva crkve. To je radio, ali mu je Bog zapovjedio. Vrlo revno. Ali u Filipljanima on kaže, ja za to živim, za uskrsnuće. Za to sam sve žrtvovao i sve drugo smatram blatom. Sve. Da se nađem u njemu. Da iskusim silu njegovog uskrsnuća. Da siđem s njim. Može se da ona slika prva. S njim kad on triumfalno silazi. Da ja budem među tim konjanicima. Obučenima, koji su obučeni u čisti bijel lan. I dok tu sjediš, ti i ja, i dok ja ovdje stojim, mislimo na to što smo govorili, radili uče, na što Isus upozorava svoju crkvu i kaže, ako si u totalnom stanju kao oni u Laodiceji, ako si izgubio prvu ljubav kao oni u Efezu, ako si gotovo mrtav u vjeri kao oni u Sardu, ako se priklonio nekom krivom nauku pa te malo zblesio, kao oni u Tijatiri, obrati se dok si na zemlji. I ja ću ti dati ove nagrade. Amen. Ako si do sada bio u tome, obrati se od toga. Ako si svojevoljan, bahati, ne može niko ništa reći. Obrati se od toga. Jer ako zatrubi truba večeras, nećeš ići gore. Nećeš ići. Neće te Bog odbaciti, ali nećeš ići. Nećeš biti na janjetovoj svadbenoj večeri. Tamo će sjediti Abraham, Izak i Jakov. A oni neće tamo sjediti zato što su lijepi. Oni će sjediti, su postigli ovo svjedočanstvo da su sve ostavili za svog Boga. I vidimo da je to i kod njih bio proces, ali su došli do tog cilja. Da je Bog najvažniji, da je on prvi. Da je on, ne da prvi, nego da je on prvi u sredini zadnji. Amen. Ako nisam u tom stanju, pri stanju umiranja ili uznesenja, spašen sam vjerom u Krista. Ali baština koja mi je bila namijenjena, neko će drugi dobiti moj vijenac. Zato Isus sam kaže, pazi, pazi, da ti niko ne ugrabi vijenac. Bog ima za tebe vijenac koji želi staviti na tvoju glavu. Ali ti ga neće staviti samo zato što imaš glavu.
Nije potrebno samo imati glavu. Potrebno je imati srce u junaka. Radi se o srcu. Kakvo srce, takva kruna. Amen. Jel vam to ima smisla? Ok, meni to ima jako smisla. Otkrivenje 19.11-21 opisuje Isusov silazak na zemlju. On jaše bojnog konja i dolazi uništiti Antikrista i njegovu ogromnu vojsku. On dolazi sada kao strašan i opasan. On dolazi u onakvom stanju kako veliki broj današnjih kršćana, što ne uključuje mene, ne bi bio u crkvi da je vodi taj Isus. Ne bi sigurno. Možda veliki broj ljudi koji tu sjedi ne bi bio. Znači on meni, neće mi niko govoriti kako ću ja čitati Bibliju. Ja? Šta ću ja raditi? On dolazi naoružan i opasan. Dolazi uništiti zlo. A sad ga želi uništiti u crkvi. I napravi svoj dogovor s Bogom. Ja imam svoj dogovor s Bogom. Da ako vidi da ću ja slučajno negdje zablesiti, ja imam dogovor s njim. To je moj dogovor s njim. Da ne marim u kojoj godini života da me ubije. Da me ko mafija slučajno kamion pregazi 3 puta tamo vamo. Da me ubije. Jer ne želim ga sramotiti. Da budem jednostavno. Ne želim ga sramotiti. Ako moj život ne proslavlja njega, onda taj život nema nikakvog smisla. Taj život sam mogao živjeti bez Boga. Ne treba mi Bog za takav život. Antikrist je okupio vojsku u dolini Harmagedon, što opisuje Otkrivenje 16. U suludoj nadi da može pobijediti gospodara neba i zemlje. Neko može reći, kako može đavo to misliti? Ali da nas podsjetim da smo neki od nas isto to mislili, prije nego što smo se obratili. Možda smo neki od nas prije nego što smo se obratili znali reći riječi, ako ima Boga, kad ga ja vidim, ja ću mu reći. Ste ikad čuli neko tako govori? Ja ću njemu reći. Moš misliš što smo ti reći. Pismo kaže, pred njim će zanijemit sva usta. Svi ljudi koji su imali prilike vidjeti malo slave Božije, svi su imali istu reakciju. I liži prašinu. Kad malo vide, malo, ono, mali osjaj, a kamoli kad vide njega u njegovoj silini. Isus, dolazeći, gazi sam sve u svom božanskom gnjevu i uništava sjajan svog dolaska. Mesiju prati vojska obučena u bijeli lan. Ovo je žena janjetova od koje se ne traži da ratuje. Kao muž, on preuzima rat u svoje ruke. On osigurava svojoj ženi, svojoj braći i sestrama, što je Izrael, i svojim slugama, vjernicima iz velike nevolje, potpuni mir i blagostanje. On sam. Jer je on princ mira, kralj kraljeva i gospodar gospodara. Amen. On je pravi. Ja bih rekao, nemojte me krivo shvatiti, on je pravi muškarac. On je pravi princ. On je onakav čovjek kakav bi ja želio biti. Čuli ste kad ja svjedočim djevojkama kako ih ja uvjerim da sanjaju Isusa Krista. Ja im kažem, ako ćete biti iskreni, ja ću vam reći kakvog čovjeka sanjate, od kad ste male djevojčice. Ona kaže, kakvog? Ja kažem, sanjate ovakvog čovjeka. Sanjate čovjeka koji je toliko pravedan da je opasan. On je opasan od pravednosti. I kad on dolazi u grad, svi kriminalci se tresu od straha. Zato što je čovjek opasno pravedan. Ne boji se nikoga i najjači od svih. U isto vrijeme je tako nježan i pažljiv prema tebi, držite kao kap vode na dlan. Tako da se ti kraj njega osjećaš sigurna, voljena i ispunjena. Ima li jedna žena da prizna ovdje da je sanja, ili je sanjala, sad je shvatila da je uzalu sanja, takvog muškarca. Je li ima? Kako ja znam da žene to sanjaju? Zato što mi muškarci sanjamo da smo takvi. Ali samo sanjamo. A svi zajedno sanjamo gospodina, jer on je takav. On je takav. On je pravi muž svojoj zarušnici. On ne šalje ženu da rješava probleme. On dođe i riješi sve probleme. Amen.
a žena mu je tako gorda i pravedna i vrsna žena da ona živi za svoga muža. Ona nema svoje planove, niti je udavača. Udala se jer je najbogatiji, dobro se udala. Jel? Ona je platila cijenu da se za njega uda. On ju je našao kao prostitutku, kao što piše u Ezekijelu 16. Raskrvavljenu u blatu gdje su je ostavili njeni bludnici. I onda kaže, ja te pogledah i zavoljah te. To je tvoje moje spasenje. Isus Krist je prošao kraj tebe i mene, vidio nas u blatu i krvi našeg bluda i zavolio nas. To samo on može. Jer je vidio šta on može napraviti. I onda nas je podigao na svog konja. I onda kaže, ja sam te okupao, kaže Ezekiel, ja sam te oprao. Ja sam ti dao raskošne haljine, ja sam ti dao mirise. Ja sam ti dao, što je u ono vrijeme bilo, ovu prsten na nos, jel, kao znak neke zaruke ili ne znam čega. Ja sam to sve tebi napravio. Amen. Pa kako da ne živimo za njega, tako? I ta žena koja je kao zaručnica živjela dostojno njega ovdje, ona silazi s njim s nebesa. Ja tebi i sebi želim da postignemo to uskrsnuće. To je najbolje uskrsnuće. To su htjeli ljude starog zaveta, ali nisu mogli jer njima nije dano. Njima je dano da budu u najboljem slučaju gosti na večeri i da upravljaju novom zemljom. Samo žena će živjeti u nebeskom Jeruzalemu. Ajmo prema kraju. Prije uspostave kraljevstva anđeo zatvara Sotonu u bezdan da ne može kušati narode. Ljudi koji su preživjeli veliku nevolju dolaze pred Krista, crkvu i mučenike iz velike nevolje da im sude. Znate kad je ono u Korintu nered, pa se svađaju u crkvi. Pa im kaže Pavao, pa čekaj malo. Pa neki kršćani jedni druge na sud daju. Pa kaže Pavao, pa čekaj, ste normalni. Pa zar nema među vama neko da presudi? Pa ako ste duhovni, pretrpili bi na svoju štetu, ako ste duhovni. Kaže, i onda kaže, pa zar ne znate da ćete suditi svijetu? Ako pobjedite, ja ću reći. Pa zar ne možete u tim sitnicama, čija krava je mlijeko srušila, jel? Ko je kome nešto? Ko je koga krivo pogledao? Come on! A trebate imati narode pred sobom i pravedno im presuditi. A vi ne možete riješiti kad se malo porječkate, pa ste nadureni mjesec dana. I vi bi vladali s Kristom. Ma moš misli je. Moš misli. Sukladno Mateju 25:31-46, ljudima će se suditi prema tome kako su tretirali Izraelce i vjernike u velikoj nevolji. Oni koji su ih napojili čašom vode zbog toga što su Isusovi preživjet će, u što će tada čaša vode vrijediti. Oni koji su ih odbijali radi Krista otići će u propast. Ovi preživjeli ljudi će živjeti, ženiti se i množiti u vrijeme tisućgodišnjeg kraljevstva. Nakon tisuću godina đavo biva pušten i zavodi ljude po zemlji. Ljudi koji dobiju milost da nastave živjeti trebaju se spasiti vjerom u Krista i nanovo se roditi. Njihova vjera bit će kušana. Neće svi voljeti Krista od tih ljudi koji ostanu i otiće daleko od Jeruzalema po čitavoj zemlji. Mnogi će biti zavedeni na kraju i opkolit će Jeruzalem. Kraj velike nevolje je kraj svih bitki. Ogenj silazi s neba i svi pobunjenici bivaju ubijeni. To je nakon tisuću godina. Dakle, žena je s Kristom njegova, a njegove sluge izraelske vladaju nad gradovima ovoga svijeta. Dobro učinjeno, vjerni slugo, evo ti vlast nad 5 gradova ili 10 gradova i ovoliko gradova. I svi ti ljudi, njihova vjera mora biti kušana kao tvoja i moja. I zato đavo biva pušten kratko vrijeme da im kuša vjeru. Jel možete vjerovati da unatoč vladavini Krista i njegove crkve koja ima uskrsla tijela, što znači, braćo i sestre, za vrijeme tisućgodišnjeg kraljevstva, kad budeš htjela otići na kupanje u Australiju, recimo, ne treba ti prevozno sredstvo. Brzinom misli ideš odavde tamo. Jer ćemo mu biti slični kada on dođe, imat ćemo tijelo kao njegovo koje prolazi kroz zid. Sjećate se kad Isus stao od mrtvih? Brzinom misli ide odavde na drugi kraj svijeta, a rado za gurmane i dalje može jesti. Aleluja! Jer Isus pojede ribu pa nestane, tako? Kako se to dobro blagoslovi. Nakon tisuću godina uspostavlja se prijestolja za zadnji sud.
dižu se svi mrtvi koji se nisu digli u prvom uskrsnuću. Ko su to? To su svi nevjernice svih vremena. To su, nazovimo tako, kršćani koji nisu pobjedili, i oni. I to su vjernici koji se nisu iz Božje perspektive smatrali adekvatnima, da tako kažem, da ih da budu 1000 godina s Kristom u pobjedonosnom vladanju. Prva knjiga koja se otvara, čitali smo, je knjiga života. Kad bi svi bili za propast, knjiga života se nema što otvarati. I onda se otvore druge knjige. To su kaznene knjige. Knjige sa zapisima ljudske života. Oni koji su vjerovali, njihovo ime je u knjizi života. Oni idu u vječnost s Bogom. Na novo nebo, u novo nebo i novu zemlju. Oni koji se uzdali u svoja djela, kaže, suđeni su ljudi po djelima. Ok, hoćeš po djelima? Dobro. Vidiš Suca na prijestolju, moraš biti savršena kao on. Da vidimo. U trećoj godini života si već gotov, jel? Da. Nećemo spominjati do kraja. Već si gotov u trećoj godini. Jel? I kaže da su otišli u vječnu propast. I šta je interesantno? Ta vječna propast, to jezero u kojem se nalaze, se diže nekako u vijeka vjekova kao nekakav podsjetnik ljudima koji žive s Bogom u vječnosti. Kaže, dim se njegovih muka diže u vijeke vjekova. Nekad ljudi pitaju, pa kako znamo da nećemo u vječnosti otpasti? Nećeš. Između ostalog, riječ Božja kaže da je Bog će postaviti podsjetnik. Ne znam kako. Što se dešava kad se stvorenje podigne protiv stvoritelja? Amen. Amen. I onda dolazi kraj. I predivni kraj je opis novog poretka na novoj zemlji, novom nebu. Na novoj zemlji boravi sam Bog. Zar to nije predivno? Njegova slava koncentrirana je u Novom Jeruzalemu. Ogromnom zlatnom gradu. To nam pokazuje da ipak je pobjedonosna crkva mnogobrojna. Jer joj treba veliki grad zaživjeti. Taj grad je malo čudan. On je u obliku kocke. Jednako dug, širok i visok, i to je negdje oko 2400 km. To je jako veliki grad, zar ne? Očeva slava ispunjava grad, a Isus Krist sjedi na prijestolju. Kaže, on je svjetiljka. U gradu živi žena Janjetova, jer se sam grad zove žena Janjetova. I u grad slobodno ulaze i izlaze pripadnici svetog ostatka izraelskog naroda. Oni slobodno ulaze i izlaze u grad. Jer se vrata grada nazivaju po plemenima Izraelovim, a temelji grada po apostolima Isusa Krista. Oni su, izraelski ostatak, delegati vlasti na novoj zemlji. Oni su kraljevi na zemlji, a Isus je kralj kraljeva, ali tako? Oni su gospodari na zemlji, a Isus je gospodar gospodara. Šta je onda žena Janjetova? Gospodarica. Ona služi Janjetu. Razumijete li? Ona živi za svoga muža. Samo pobjedonosna crkva živi u Jeruzalemu. Niko drugi. Stabla života koja rastu s obje strane rijeke života. Pardon. Oni su delegati vlasti na ovoj zemlji. Žena Janjetova i sveti ostatak smiju jesti plodove sa stabala života, koja rastu sa obje strane rijeke života, koja teče kroz grad, a izvire iz samog Božijeg prestolja. Sjeća se nekog pobjedniku, ću dati da jede sa stabla života. Ok. Na novoj zemlji žive svi vjernici, od Adama do ljudi koji su preživjeli veliku nevolju, te su rođeni i odrasli za vrijeme 1000-godišnje kraljevstva na staroj zemlji. Također, na novoj zemlji žive kršćani koji nisu pobjedili. Oni su besmrtni, a snagu njihovim duhovim tijelima daje lišće sa stabala života iz Novog Jeruzalema. Jeste pročitali to u Otkrivenju? Da je lišće sa stabla, najčešće se piše lijek narodima. Nije poganima, to je krivo. Narodima. To lijek ne znači da je neko bolestan. To je kao okrepa. Nešto što ti daje snagu. Ono, okrijepi se, jel? To je ono što ja zovem, znaju neke ljudi u crkvi, pita zeljanica. Da ćeš s obzirom na svoj život u Kristu
jesti ili plodove sa stabla života ili pitu za ljarec, što isto nije loše. Ono što je sunce na ovoj zemlji, to će novi Jeruzalem biti novoj zemlji. Amen. Novu zemlju će obasjavati nebeski Jeruzalem. Slava Božja će iz grada obasjavati čitavu novu zemlju. Na novoj zemlji ljudi su podijeljeni na nove narode. Jeste ikad primijetili to u Bibliji? Znači, nije neka Teletubbies verzija. Svi ko tinki vinki skaču na livadi, jel? Nego je poredak. Pravi poredak. Ova pala zemlja je bljeda, bljeda slika vječnosti. Jer kaže da kraljevi naroda nose slavu, slavu naroda kao dar Gospodu Novi Jeruzalem. Znači, kraljevi tih naroda nose raskoš naroda na dar u Jeruzalem. Moguće je da će Izrael biti prvenac među tim, tim narodima. Jer to je jedno od obećanja. Što su oni vezali za ovu zemlju. A to je namijenjeno za novu zemlju i vječni poredak. Amen. Ok. Daj mi, samo da vidim ova pitanja koja smo imali. Aha, tu su. Ok. Idemo na zaključak, pa ćemo na završni rad po grupama. Jesmo dobri? Ok. Trebalo smo iz dva puta, ali nekako mi se činilo da je dobro da prođemo ovo odmah. I onda ćemo imati još kratko vrijeme za suvisla pitanja. Naglasak na suvisla. Ne, koje će voće rast na stablu života. Nemam pojma. Idemo na zaključak. Zaključak nam je vrlo bitan. Zašto nam je zaključak bitan? Počeli smo knjigu Otkrivenja otkrivajući da je Bog rekao da postoje posebni blagoslovi za onoj koji čitaju pažljivo i vrše što u njoj je zapisano. Je li tako? Znači, ako neko ne čita i ne vrši, onda on ne može zgrabiti taj blagoslov. Onda također smo vidjeli da je ono ozbiljno upozorenje crkvama i da mi sada, ovoga trena, nas najviše interesira drugo i treće poglavlje Otkrivenja i nas najviše interesira kraj Otkrivenja. A što u kraju piše? Na kraju piše od 22:6-21. Znači, kad sažmemo što tamo piše, što nam želi Bog reći je sljedeće. Gospod poziva svoj narod, nas, danas, crkvu, da s potpunom ozbiljnošću prihvati poruku Otkrivenja. Da je uzme za ono smrtno ozbiljno. Zatim još jednom obećaje blagoslov svakom koji čuva riječi knjige Otkrivenja. Zatim anđeo poručuje Ivanu da ne čuva knjigu Otkrivenja u tajnosti, već da podijeli istine koje su u njoj zapisane. Što to nama govori? Priča ljudima o tome. Neko može reći, pa znaš šta, u današnje ovo ludo vrijeme, niko mi, ko će mi vjerovati? Tako je upravo Izaja reagirao. Rekao je, pa ko će vjerovati? Na nama nije da se pitamo ko će vjerovati, nego da dijelimo. Jer ako ne dijelimo, kako ćemo naći one koje Bog želi da nađemo? Jel' tako? Zato je dobro da razumijemo ovo, jer onda znamo šta pričamo. Zar ne? Upućuje ih da ne budu obeshrabreni ni nemoralom oko sebe, niti da ih obeshrabre vjernici koji ne trče svoju trku ispravno. Kaže, pustiti, neka se sveti dalje posvećuju, neka se nečisti ne onečišćuju. Ti čisti svoje haljine. On garantira da će po dolasku pravedno nagraditi svakog ponaosob. Jer kaže, evo me dolazim, mi kažemo hura, a on kaže, i sa sobom nosim plaću. I mi trebamo isto reći, hura. Da svakome platim po dijelu njegovu. Amen. Upozorava vjernika da dolazi po njih, ali da donosi i plaću. Spašeni smo po milosti, ali se vječna nagrada dobiva po vjernosti, lojalnosti Bogu i njegovom narodu i predanosti Božijem dijelu. Amen. Amen. Na stablo života i ulazak u grad imat će pravo oni koji peru svoje haljine. Što to znači? Koji se bave upozorenjima crkvama. Bave. Bog vidi tvoje iskrene pokušaje da ne izgubiš prvu ljubav. Da ne očijukaš sa svijetom. Bog vidi da se boriš s grijehom.
Bog ne očekuje da ti i ja sami po sebi budemo savršeni. On očekuje ispravan motiv. Jer kaže, kad Gospodin dođe, on će suditi nas s obzirom na motive naših srdaca. Amen. Ja često u svojoj samoći plačem i kažem, Bože, meni ti se čini često da sam ja najgori kršćanin na svijetu. Ja ne znam kako može postati gori od mene. Koja je to verzija? Jer se borim sa svojim tjelesnošću. To je možda za nekog sitnica. Možda čak i kršćani mnogi rekli, pa šta je to? Ali mene to nije ni sitnica. Razumijete li? To je koda, onda živim ko svijet. To je koda kad se pet muževa nađe i svi pričaju drugim ženama. Ništa ne rade, ali pričaju. Je li to prikladno? Bili žene volele to čuti? To je grozno, zar ne? Ali neko bi rekao, ma daj, pa muškarce smeli. Pa ništa nismo napravili, tek onako malo pričamo. Ja ne želim tako živjeti kršćanski život. Ja ne želim varati mojeg Gospoda ni u nekim malim pričicama koje pričam sam sa sobom. Kamo li s drugima, razumijete li? I onda se često osjećam kao najgori kršćanin na svijetu. Jel me neko razumije? Jelica, ja sam na istoj valnoj državi. E, ali otkrivam da je Bog dobri otac koji cijeni iskrene pokušaje. Koji cijeni pokušaje. Koji vidi iskreno srca. Koji vidi ko točno se folira, ko je bahat, ko je sebičan, a ko iskreno se diže, pada, ali se i diže. Amen. Jer pravednik, a pravednik je čovjek koji vjeruje iz ljubavi svom Bogu, a koji 7 puta padne, diće se. Piše u Starom Zavjetu. U Novom postoji milost veća od 7 puta. Na dnevnoj osnovi 70 puta 7. Jer tako? Jer Bog što zapovijeda od nas prvi ispunjava. On kaže, ako ti brat ili sestra sagriješi protiv tebe 490 puta dnevno, 70 puta 7, i kaže oprostio, šta kaže? Reci im, idi očisti se pa ću ti oprostiti. Ne kaže, oprosti im odmah. Što mislimo, je li on to onda radi? On to prvi radi. A 490 puta je gotovo nemoguće zgriješiti dnevno. To znači, neko je brojao svaki par sekundi da griješiš. Da se ne znam kako trudiš, nemoguće je to ispuniti. Zato Bog gleda motive srca. Ja ne vjerujem, znači pobjedonosna crkva će biti mnogobrojna. I ja vam, braće i sestre, vjerujem ovo. Da većina tih pobjedonosnih ljudi za sebe misli da ne bi trebalo ući u grad na vrata. A veliki broj onih koji neće ući, za sebe misle, ako niko ne uđe, ja ću. Da, da. Da, da. Tako, ako ljubiš svog Gospoda svim srcem i čini se da kad gledaš sebe, možda ipak neće ući. Ti ćeš ući. Jer Bog ljubi skrušeno srce. I ponizno, i raskajano. I tako srce ne prezire. A Bog se protivi oholima. Amen. Zato ne boj se. Samo naprijed, vjerno, Bog cijeni tvoje pokušaje. Na kraju, Sveti Duh i zaručnica pozivaju posljednjim pozivom nevjernike i tjelesne vjernike da se okrenu Isusu Kristu. I kažu im, dođite ko god želi i badava se napijte vode života. Ovoj se knjizi ništa ne smije dodavati, ni oduzimati. Sam će Bog vječnim kaznama kazniti one koji takvo što čine. Isus Krist sam sebe predstavlja kao svjedoka svega što piše u Otkrivenju. Ja, Isus, svjedočim da je to tako kao što je napisano. Začuvati i vršiti ono što je zapisano u knjizi Otkrivenja treba nam milost Gospodina Isusa. Jer tako završava Otkrivenje. Milost Gospodina Isusa neka je sa svima vama. Maranata. Pozdrav prve crkve, dođi Gospodine Isuse. Amen. Možemo ići 20 minuta u grupe, popričati o zadnjim pitanjima i kad završite ovaj put kao grupa, onda se lijepo pomolite jedne za druge. Amen. I onda ćemo zajedno završiti sastanak, kratko, sa još, ako ima neko pitanje, i pomolit ćemo se za kraj i idemo kući čekati Isusa da se vrati s neba. Dakle, kraljevstvo Božje je hijerarhija, dakle poredak. I on izgleda ovako.
U kraljevstvu Božijem su svi ljudi djeca Božja. Ne može neko biti u kraljevstvu Božijem, a ne biti dijete Božje. I svi se rađaju po vjeri u Krista. Svi. Također svako u svojoj točki u povijesti. Adam, njegova žena, Šet i ta loza su vjerovali u Božje obećanje o dolasku Mesije. I dobili su spasenje na akontaciju. Dakle, od početka, od izlaska ili protjerivanja iz Edenskog vrta, odnosno u samom Edenskom vrtu, je počela evanđelje. Neprijateljstvo ja zamećem između žene i zmije, između njenog sjemena. I on će te satrati glavu, ti ćeš mu vreba petu. I vidimo onda kad su oni istjerani, da se ljudi dijele. Kako su do dan danas podijeljeni? Na one koji štuju pravog Boga i čekuju ispunjenje njegovog obećanja i na one koji su se predali zmiji i žive zmijin život. Jel? I bune se protiv stvoritelja i njegovog naroda. I svi su spašeni koji se spase milošću po vjeri. Nema spasenja odvojeno od milosti. Znači, oni su se spašavali na akontaciju. Abraham je u svojoj mjeri razumio spasenje po Mesiji. Isus kaže, Abraham je drhtio da vidi moj dan. Vidio ga i obradovao se. Ok? Nakon što je Isus učinio otkupljenje, od tada, pa još uvijek on skuplja iz svih naroda sada jednu novu grupu ljudi, koja se sad spašava milošću po vjeri. Bog je gospodar, to naša kultura, babilonsko, mezopotamsko, grčko, rimska u kojoj mi živimo. Mi smo nekako najviše pod utjecajem misaono trenutno grčke kulture, proslavlja se čovjek. Znači, čovjek se proslavlja kao umjetnik, kao sportaš, kao znanstvenik, ili tako. Šta je Grčka bila? Puna onih nabildanih golih muškaraca, ili tako? Da se vidi ljudska snaga nasuprot Bogu. I ljudi su proglašavani bogovima. Grčka mitologija je puna ljudi i poluljudi koji su kao neki bogove. Dakle, svi se spašavamo milošću po vjeri, ali u vječnosti postoji poredak. Dakle, Bog je Bog reda. I taj poredak izgleda da, onako kako ja mogu vidjeti, otprilike izgleda ovako. Dakle, u tom novom stvorenju svi su djeca Božja i svi su prožeti prirodom Božjom. Zato vlada ljubav, radost i mir. Zato što svugdje vlada ljubav, radost i mir, na novoj zemlji nema, nije bilo skripta, ali ko je čitao, sjeća se, čega nema? Mora. More nas drži da se ne pobijemo međusobno. Jer kad se svi zakupe zajedno, ljudi dobiju naglo tendenciju da svi zajedno jurišaju na Boga. I grade toranje. Se sjećate toga? I onda Bog, želeći da nas spasi, pomiješa jezike, razdvoji nas. Jedan mali stih nakon brkanja jezika, jedan jedini stih u Bibliji kaže, jer se za to vrijeme zemlja razdvojila. Dakle, po tome vidimo da je vrlo moguće da je zemlja kao zemlja, jel, kopno, bilo sve skupa. A onda je Bog prekrojio malo stvari da ne mogu se ljudi ponovo skupiti, da ne kulminira zlo. Ali kad će ponovo to dopustiti? Za vrijeme velike nevolje. Ljudi se neće moći fizički svi zajedno skupiti, ali zbog moderne tehnologije, ako svi želimo danas slušati vijesti, šta želi reći predsjednik, jel tako? Samo izvodimo smartfone, priključimo se i svi smo kao jedan. Jel tako? E sad govorim na tvoje pitanje, malo sam šire govorio, možda da riješimo neka druga pitanja. U tom vječnom kraljevstvu svi su djeca Božja. Bog se nastanjuje, Bog kao duh, kao duhovno biće, kao beskonačni duh, svojim životom ispunjava sve. Njegova slava, jer tamo gdje on ispuni svojim životom sve, vlada za prirodno oko nepristupačna svjetlost. Njegova slava je koncentrirana u tom gradu, nebeskom Jeruzalemu, i njegova slava koja je koncentrirana u Jeruzalemu rasvjetljava čitavo novo stvorenje, novu zemlju. Moguće da više mraka nikad nema. Nikakvog mraka. Jel? U tom gradu žive ljudi sa najvećom privilegijom. Iako su svi djeca Božja. Trenutno nam je malo to teško zamišljati za nas, jer u našim udovima još uvijek živi nešto što mi moramo usmrćivati, sebičnost. I mi ne možemo još uvijek
potpuno zamisli da, da je neko više od tebe i da ti ništa protiv tega, ne, toga nemaš, ama baš ništa. A da on koji je veći od tebe smatra tebe većim od sebe. Znači, mi to osjetimo u duhu, ali se moramo boriti, kako Pavao kaže, protiv grijeha koji je još uvijek u mesu, zemaljskom tijelu, tako? Primijetimo, mi kao kršćani znamo i umrećemo za to da trebamo ljubiti bližnje kao samog sebe. Ali ćemo biti iskreni, da se često treba boriti s time, sa sobom, je li tako? E, u nebu toga nema, nema te bitke, nema pale prirode. I hijerarhija nikom ne smeta. A oni koji su više, da tako kažem više, znači da su na zemlji položili bolje ispit služenja. Na zemlji. Mi smo, i onda, da završimo tu hijerarhiju, znači, ljudi koji imaju ne milost, nego nagradu, da žive u gradu gdje je prijestolje na kojem sjedi janje, koje je svjetiljka, jel? Su ljudi koje pismo naziva zaručnica ili žena janjetova. Da pokratimo priču, to su svi vjernici u Isusa u doba milosti koji su pobjedili. Dakle, koji su završili trku svog života i kojima Isus može staviti na ovaj papir, staviti ih u crkvu u Filadelfiju ili u Smirnu. Ajmo danas voliti te dvije riječi, Smirna i Filadelfija. Smirna i Filadelfija. Smirna i Filadelfija. Ok. Bog želi da svi budu takvi i to što još dišeš i tu si, znači da možeš. Zar to nije super, jel? Pavao koji kaže u svojoj starosti da za to živi, tješi da se kaže nisam to još postigao. Ali zaboravljam što je nazad i ispružam se prema tome. To mi je cilj. I siguran sam da će Gospodin Isus dovršiti ono što je započeo u mene. Amen. Ostani na, u pruzi, doćeš dok le trebaš. I one su, ajmo reći, prvenci. Top. Ispod njih, ajmo tako to nazvati, je taj ostatak Izraela, spašen u velikoj nevolji, kojeg je Bog za sebe sačuvao. Oni su ti koji mogu ulaziti i izlaziti slobodno u grad. I oni vladaju nad narodima. I sva djeca Božja na zemlji su djeca Božja. Ali imaju strukturu, jer imaju kraljeve. Jer kaže da kraljevi jednom godišnje, vidimo da postoji neko mjerenje vremena u vječnosti, donose slavu naroda. Šta je slava naroda? Ja vjerujem da iako je čovjek pao, on nesvjesno mnogo toga na ovoj zemlji radi i pokušava s obzirom kako ga je Bog zamislio. Šta je slava naroda? Recimo, uzmemo Hrvatsku. Hrvatski narod postoje dobre stvari koje on ima. Dobre stvari. Ali ove loše stvari onda unište te dobre, jel tako? A zamislimo samo dobre stvari u Hrvatskoj, dobre. Probajte se sjetiti neke dobre stvari u Hrvatskoj, dobre. Hrvati su gostoljubivi ljudi načelno, jel tako? To kažu stranci. Dobri su ratnici. Povijest pokazuje da su Hrvati dobri ratnici. Jako se dobro sjedine kad je frka. Jel tako? I da je to njihova slava, to je slava tog naroda. Ono što je, po čemu je narod specifičan i po čemu je dobar, to je njegova slava. Slava Njemaca je šta? Radišnost. Daj Njemcu da upravlja tvornicom i bit će disciplina, preciznost. Slava Švicaraca, da kod njih je bogoslužje u 10, oni su svi u 9 spremni. I kaže, kad će početi? Ono 9:15, a bogoslužje u 10. Jel? Neka preciznost. Slava, ne znam, razumijete li, to je slava. I u toj vječnosti često ljudi ne razmišljaju. Pa ja vjerujem duboko da će u vječnosti ljudi biti dalje kreativni. Da će proizvoditi stvari. Da će doći do kulminacije, eksplozije te božanske umjetnosti. Da će se moći izražavati, da će se moći kreirati glazbu. Ko zna šta? Prekrasne stvari, zar ne? Pa neće nas Bog pretvoriti u voštane figure i mi ćemo biti u nekim primjerci muzeju, jel? Pa zar ne želimo sad svi nešto kreirati? Zar ne? Pa to će se tek ostvariti u vječnosti, onako kako treba. I onda kraljevi naroda donose, znaš ono, ko kad predsjednik Ujedinjenih naroda svako donese nešto iz svoje zemlje. Ok.
pa mu Hrvati donesu maslina, sluhi smokava, maslinovog ulja, Japanci mu donesu Suzuki motor, jeli? Švicarci sat mu donesu, svako slavu svog naroda mu donese, kralju, ok? I to je taj poredak kako ga ja vidim. Vrlo moguće da je to još puno šire i dublje, ali to je ono što čitamo u knjizi Otkrivenja. I niko nije ljubomoran, to je prekrasno, zar ne? I niko nije zavidan, nego su svi ponosni na noga ispred sebe. Amen! Treba biti onaj brat, treba sestra Janja Isusu prijestolje urediti svako jutro. Kako je meni prijestolje uređivala u WC-u tamo? Razumijem neko što pričam? Ok, svaki put dođem, svaki put je čisto. A to je zato što imamo tu Janju i sestru Mariju Butorac i Suzanu i sve te koji uživaju to raditi, tako? I onda u vječnosti, ako ja budem na prvom katu nebeskog Jeruzalema koji je visok 2300 nešto metara i 300 nešto kilometara, 2300 nešto kilometara, ja živim na prizemlju, a Janja ima pogled ne na more, jer mora nema, onda ja neću reći, pa kudi ja nisam čistio WC, gdje mi bila, pa ja. Nego ću ja reći, pravedan si Gospode Bože svevladaru. Vidi kako, to je stvarno prave. Draga moja sestra Janja, pa baš treba biti gore. Baš sam ponosan što je ona gore. Kako je Bog pravedan. Baš on je, stvarno si pravedan, ne, svaka ti čast. Ma kad će opet ta godina da opet svi zajedno. Evo, to ja tako vidim.